U ovo novo doba nadam se da ste dobro i da ste sigurni. Obzirom na mjere ne preostaje nam ništa drugo nego raditi individualno. Moje ime je Saša Kanazir, nogometni sam trener s UEFA licencom s 10-godišnjim iskustvom rada s djecom, momčadski i individualno. Evo, dobar dan svim šišmišima, sa mnom su danas Lovro i Ivan. Demonstrirat ćemo ponovno koristeći BlazePod vježbu putem koje ukoliko želimo raditi sprint u kombinaciji sa reakcijom, možemo, u stvari po mojem mišljenju je izvanredan način na koji možemo taj dio odraditi. Igrači naravno ovisno o uzrastu, ovisno o onome što želimo postići ćemo varirati koliki će taj sprint biti i naravno ovisno o tipu treninga, vremenu u sezoni i tako dalje ćemo varirati koliko često, odnosno koji broj ponavljanja će igrači imati. Oni će demonstrirati danas na koji način to izgleda, dakle nalazi se u sredini, prvo ćemo početi bez lopte, a onda ćemo kasnije ubaciti loptu, odnosno moj savjet je da u principu uvijek se radi sa loptom, međutim evo za svrhe demonstracije napravit ćemo i bez lopte. Dakle, igrači se nalaze svaki ispred poda sa jedne strane, da imamo sad kolone, igrači bi stajali sa strane i dolazili u parovima prema podu. Stoje u skipu ispred poda, na BlazePodu će se svjetla mijenjati, koje svjetlo se upali, utrka je kroz taj gol. Dakle, imamo 4 gola, narančasti, plavi, zeleni i žuti. I igrači moraju što brže reagirati da bi naravno stigli kroz gol. Kad ubacimo loptu, onda ćemo vidjeti u principu na koji način, na kojoj smo razini sa kontrolom lopte, jer kad radimo kroz natjecanje i kad je s druge strane pored mene igrač, dosta često će ta kontrola lopte biti dosta lošija nego što je to naravno bez igrača. Ok, spremni, u skipu smo, boja koja se pokaže, kroz taj gol šprintate. Super, vraćamo se lagano, vratite nazad, skroz. Znači još jednom, ono što je jako važno, dovoljan odmor moraju napraviti ako govorimo o brzini, onda je taj odnos rada i odmora 1:4. U skipu smo, pokazat ćemo još jednom bez lopte. Super, odlično. I sad ćemo uključiti loptu. Skip, dođi slobodno malo bliže podu ili se drugi udalji, sve ok. Izvrsno, dobro, bravo, odlično, vraćamo se nazad i svaki put zamijenite strane. Jednom se s jedne strane, drugi put se s druge strane, dođete u skipu, sljedeća boja koja se pokaže, sve ok, vrati se nazad, kad se zaustavimo, jedan i drugi, sljedeća boja koja se pokaže, još čekamo, ne još, sljedeća. I super, ok, hvala dečki, hvala. Ako vam se svidio video, nemojte ga zaboraviti lajkati. Svakako ostavite svoj komentar što mislite o videu ili prijedlog tema koje biste željeli vidjeti u budućim trenicama. Također, nemojte se zaboraviti pretplatiti na kanal kako biste dobili obavijest kada je novi video na mreži.